Čelni čovjek HNS-a pred vijećnicima je na amandmanu inzistirao, ističući dobrobit djece Mokošice. Gradonačelnik Franković ove prozivke osuđuje, te ističe kako škola trenutno ima druge i veće potrebe. Nažalost, ništa nije napravljeno u toj osnovnoj školi. 8 godina, problem infrastrukture, problem ceste, činjenice da djeca doslovce pješače najdulje u odnosu na sve ostale škole, od autobusne stanice do škole, predstavlja jedan veliki problem i stoga njihov amandman u iznosu od 300.000 kuna koji je ignorirao sve druge potrebe osnovne škole Mokošice za nas bio bez predmeta. Obradović je istaknuo kako je kontaktirao i ravnateljicu škole. Ona pak u telefonskom razgovoru objašnjava kako navedeni novac ne mogu prihvatiti i kako škola natječaj nije prošla. Taj projekt, da bi se uopće apliciralo, trebalo je prvo suglasnost vijeća nastavničkog vijeća, zatim suglasnost vijeća roditelja, suglasnost školskog odbora i grada osnivača. 23.3. mi smo dobili naše ministrice pismo zahvale što smo se prijavili, ali da nažalost nismo prošli. Gospodin Obradović, kad mi je postavio to pitanje, ja sam, moram reći, rekla da mu hvala, ali da ne, jer je to projekt koji zahtjeva suglasnosti svih tijela. Obradović pak stoji iza svojih riječi te tvrdi da je odbijanje amandmana čisto politička odluka. Da sam ja, ali HNS išli otvornog srca u ovom sidnim jedinim razlogom da pomognemo djeci. Ja sam bio spreman da se znaš što dogodi, ja bih rekao gradonačelniku da ga on reče da je njegov. Gradonačelnik HNS-ovce proziva zbog, kako kaže, prikupljanja političkih poena. Vjerujem da građani grada Dubrovnika, posebno stanovnici Mokošice, posebno roditelji djece koja pohađa osnovnu školu Mokošice, sigurno znaju koji su to prioriteti škole i što je najvažnije za školu, tako da čak i pokušaj tog skupljanja tih bodova je bio onako bez veze, ja bih rekao. Ulaganje u obrazovanje i mlađe naraštaje iznimno je važno. Ipak, djeca nikako ne bi trebala biti temom političkih prepucavanja ili prikupljanja poena.